Dalibor Maksimović bio je pripadnik 7. odreda specijalne brigade policije. Poginuo je braneći Republiku Srpsku 1995. godine. Danas njegov 20-godišnji sin živi sa sjećanjem na hrabrog oca, ali bez uspomena. Samo što sam se bio rođen, on je poginuo. Nedostaje mi, prije svega zašto ga nisam ni upamtio još dok sam bio dijete. A sa druge strane, ponosan sam baš na njega, prije svega zato što je branio u državu. U Prijedoru je danas obilježena 21 godina od formiranja 7. odreda specijalne brigade policije. 7 pripadnika ovog odreda sa područja Prijedora izgubilo je život braneći temelje Republike Srpske u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Njihova žrtva ne smije biti zaboravljena, poruka je sa današnjeg skupa. Ovo je jedna nezorečiva priča koja ostaje nama preživjelima da prenesemo na mlađu generaciju. Ovdje na obilježavanju dana 7. odreda policije, koja je dala veliki doprinos u prethodnom ratu u odbrani prostora Republike Srpske i posebno prostora grada Prijedora. Nakon služenja parastusa poginulim pripadnicima 7. odreda specijalne brigade policije, na spomen obilježje u Centru javne bezbjednosti Prijedor, vijence su položili ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač te predstavnici gradskih organizacija sa područja Prijedora.